Na rubu ponora. Život je igra na sreću. Baciš kocku, a nemaš pojma što ćeš dobiti. Učenici Anđeli? I učenici vragovi. Probudiš se ujutro i vidiš kišni dan ili sunčani, tužni dan ili sretni, uobičajenu dnevnu rutinu ili... Skupili ste se ovdje jer je danas poseban dan. Danas ćemo izvesti turnir svjetla i tame. Prema našim drevnim pravilima imat ćemo 4 individualne borbe između Anđela i vraga, a zatim završnu borbu timova. Uporno određujemo pravila i postupke, tako da možemo predviđati i planirati. Kao što je jasno određeno u početku vremena, da kugla sudbine će odabrati. Ali na kraju se uvijek nešto ispriječi. Kako uzbudljivo, turnir svjetla i tame treba početi. Idiote! Ja ću jedina upravljati kuglom sudbine! Prema pravilima pobjednik pojedinačne borbe osvaja bod za svoj tim. A tim koji osvoji najviše bodova bit će proglašen pobjednikom natjecanja. Pobjednik odnosi sve. Nek zavlada tama. Zakopajte Anđele u vatru i sumpor. Da, tim koji pobjedi poslaće kući jednog člana poraženog tima. U Sumporgrad ili Anđelgrad. On hoće reći da će nekog izbaciti iz škole. Da, to je pravilo turnira. Kad sam ja bio učenik, pobjedio je vraga. Jedan od nas je poslan doma u Anđelgrad i nikad nije dobio aureolu. Ne želim biti poslana doma i ne dobiti aureolu, strašno. Ponovi to i za mene. Nitko od nas neće biti izbačen, jer mi ćemo pobijediti. Uri je u pravu. Mi ćemo osvojiti turnir svjetla i tame. Još jedna stvar na koju trebate paziti. Tijekom borbe neki od vas će otkriti nove moći i naučiti ih koristiti. I konačno, svi članovi pobjedničkog tima će zadobiti moć projekcije, što će im pomoći u zemaljskim dužnostima jer se neće morati transformirati. Nove moći, super! Smiri se, Maco, prvo moraš pobijediti. Hoćeš reći da neće? Hoću reći da niste ni blizu meni. Kad sam ja bila na turniru, to je bila igra. Zdrobili smo ih. Mrak! A ovaj put ćemo ih opet uništiti. Tako je, ovi oblačići s klimavim aureolama ne mogu se mjeriti s vragovima i njihovim rogovima. Sad će početi selekcija. Pitam se koga će kugla sudbine odabrati. Neće valjda staviti raf sa sulfusom. A ja bih voljela ne biti prva. Niki! Izazivač je... Gas. Ja! Znaš li još nekoga po imenu Gas? Slatka protiv... Kabirije. Ne mogu vjerovati da ima posla s tom modnom katastrofom. Sjajno, pojest ću tu krapnicu za doručak. Nemoj ju podcijeniti, Slatka me više puta dovela u nezgodan položaj. Uri protiv... Kabale. Raf protiv... To nije moguće. Sve što ja poželim je moguće. Sulfusa. Ovo je tako ne cool. Raf i sulfus. To mi se ne čini baš mudro. Ne možemo protiv kugle. Tako je, Arkane, jer ništa ne možeš protiv moje volje. Baš ništa. Dobro, prva borba bit će između Gasa i Miki. Vragovi mi odabiremo bojno polje. Koji je plan? Ti se boriš s njom, Gas. Što želiš? Ja nemam pojma, stari. Znam ja.
Ovo mjesto je zakon! Volim ovu videoigricu! Zupčanici bitke! Mrzim ovakve igre. Ne brini, bit će brza borba! Led potresa! Što ću sad? Ako poletim odavde, može me pogoditi jedan od onih projektila. Biće to kraj igre! Led burgera! Ha! Miki, pazi! Saberi se, Miki. Ne mogu dopustiti da me taj debeljko ovako pobjedi. Led zida! Ne! Tu sam! Napravila sam meso od tvojih bijednih čufti. To je bilo burger kamenje! Što god bilo, nije važno. Jer sad sam ja. Gumeni let! Ha, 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 ha. Ha. Tako treba, Miki! Da! Hajde, gas! On ne pravi butalu od tebe! Nemoj samo stajati! Ha. To se ne broji! U ratu se sve broji, zar ne? Sada druga runda. Let naljepnica! Ako se ovo zaljepi za mene, gotov sam! Moram nešto smisliti, odmah! Ovako! Debeli led! Što si mi napravio? Usporavam te! Udebljavaš me! Ne brini, mogu te učiniti mršavom u trenu! Magnetna sila! Jesi to vidjela? Gas je otkrio novu moć! Profesor je rekao tako. Bojim se da je bitka gotova. Što sad? Da te napunimo lovom? Dovoljno sam teška. Hvala, pobjedio si. Strašna bitka, Gas! Jeste vidjeli? Bilo je zakon. Sav taj metal je sam izletio. To je zbilja cool moć. Da, mogao sam privući sve hladnjake u krugu od 1 kilometra. Žao mi je, cure, iznevjerila sam vas. Nemoj, Miki, prestani, zaista si se dobro držala. Rafi u pravu. Nadoknadit ćemo to sa slatkom. Onda što ti misliš, draga? Koji ćeš ti ambijent odabrati? Odlučila sam se za mjesto na kojem sam totalno neuništiva. Dame i gospodo, velika mi je čast prikazati vam moju novu proljetnu kolekciju. Zvučni let! Moram priznati, ona zna napraviti show. Kad je moda u pitanju, slatka je najbolja. Još moramo vidjeti što Kabirja sprema. Što god to bilo, nije bolje od ovoga. Moja protivnica ima neke slatke male trikove za vas, ali moda nije igra, moda je rat. Noćni let. Divlji let. Wow, što je to? Je li to pantera? Kako se usuđujete zvati modom? Više liči na cirkus. Taj suknja kao za Heidi. Iskoristite uzorke džungle, Kabirja. Stjerala si je u kut, da. Da, ali sve ovisi o pljeskanju publike. Moram ih natjerati
mi da plješću. O, što je ovo? Zašto riče? Hipnoza! Hipnotizirala je publiku. To! Da, impresivno. Nije fair! Kao što sam rekla, u ratu se sve broji. Aha, Kabirija je otkrila moć hipnoze. I koristi je. Pobjedila je! Bravo! To je 2:0 za nas. Sve što trebamo je dobiti još jednu borbu i onda možemo spakirati jednog od ovih jadnih anđela. Ako izgubimo još jedan izazov, jedna od nas odlazi doma. Istina, sad se moramo potruditi da ne izgubimo. Moram pobijediti Kabale. I ti moraš pobijediti Raf. Protiv Sulfusa. Tako je, Raf. Ti protiv Sulfusa. No, prava pobjednica sam ja. Ha, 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 ha.